Ja malo prije sam spominjao da liječimo ljude na daljinu. Dapače, kad je COVID došao, prvi lockdown, zatvaranje, ja radim u Bugarskoj, a zatvoren sam u Hrvatskoj. Ne mogu otići u drugu općinu. Niko se nije mogu micati. Tad smo radili grupne online seanse gdje smo istovremeno liječili sve koji se uživo uključivali, a to je bilo i iznad 600 ljudi istovremeno i iz cijelog svijeta su bili, jer moji pacijenata ima po cijelom svijetu, oni dolaze od svukud do mene ili sam ja prije odlazio po drugim kontinentima ili po puno država u Europi. Svi su osjećali energiju istovremeno i pisali mi u komentarima ispod. Znači, bioenergoterapija je čudesan vid liječenja. Ajmo sljedeće, COVID zarazno, je li tako, infektivno. Ne može nijedan otići do pacijenta, hitna pomoć je odbijala da uzme ljude. A mi s bioenergoterapijom dođemo do svakog. Znate šta su radili doktori, naši učenici iz Bugarske, iz bolnica koji rade? Pa slali su nam slike pacijenata od COVID-a koji su bili na kisiku. Mi smo njih radili preko slike, drugi dan su iskidali s kisika. I jedna seansa samo. Znate koliko ljudskih života smo spasili? Oni pošalju 50 pacijenata, mi podijelimo samo između učenika. Toliko meni 10, drugom 10 i samo napravimo seanse. Ljudi su živote spašani. Nemamo potrebu otići do pacijenta.